nam je po redu 11. po redu međunarodna izložba sportske fotografije i pregledom svih radova, nakon što smo mislili da nas više ništa ne može iznenaditi nakon retrospektive u 7. mjesecu na Korzu, evo opet su nam pristigli neki novi radovi i vidjeli smo sport iz neke drugačije perspektive. Ono što nas najviše veseli je da se broj autora konstantno širi van granica ne samo naše županije nego i naše države, tako da nam pristižu i fotografije susjedne Slovenije, Austrije, Bosne, Hercegovine i tako dalje. Jedine tri osobe koje su svih 11 godina u povjerenstvu za izbor fotografija, to su profesor Božić kao predsjednik povjerenstva uvijek, Nikola Kurti, naš sportski prijatelj i fotograf, i ja. A svi ostali se pomalo mijenjaju, kako ko dođe. Inicijativa, ideja Saše Ceraja, ravnatelja Hrvatske olimpijske akademije, oni su i lani štampali kalendar sa nekim pejzažima, u stvari tako, ali kako smo sad već tri pune godine zajedno u ovom projektu, došlo do ideje da zašto ne bi bile sportske fotografije i stvarno ima toliko lijepih fotografija. Pa evo, ova fotografija možemo reći da je bila jednoglasni izbor. Ona stvarno pokazuje taj nekakav sportski pokret sportašice koja se penje na stijenu, koja je napela sve svoje mišiće da bi uspjela zakoračiti još taj jedan korak prema vrhu te stijene. Znači, fotografiju sam napravila prije mjesec dana na natjecanju, otprilike negdje prije mjesec dana u Kranju na natjecanju u sportskom penjanju za svjetski kup i ovo je jedno od reprezentativki Slovenije. Pa ja se profesionalno bavim godinu dana sportskom fotografijom, povremeno nešto političko, ali u principu sportskom fotografijom. Članica sam slovenskog glavnog udruženja sportskih novinara i međunarodnog udruženja sportskih novinara. I to u principu to. Inače sam po pesi slikarica. Naime, današnji dan, a evo, vremenske prilike se definitivno mijenjaju i hvala Bogu tijekom noći, odnosno sutrašnjega jutra, trebala bi navratiti i ona, to jest zima. I zima je već na jednom dijelu Gorskog kotara i Like tu i neka je, bez dobre zime nema ni dobrog ljeta. Bez dobre županije nema ni ovakvih događanja, pa ću ja najprije damama ako želite dobro večer. Gospodin Krmpotić je vrlo lijepo rekao, 40. luka jeste mjera u obrazovnom sustavu, ne ono 6.11 što ste slušali ovih dana, nego 45. minuta. S obzirom na važnost večerašnjeg događaja, ja to pretvaram u blok satu, 90 minuta. Hvala vam što ćete imati strpljenja. Ono što mene zasigurno ćete vidjeti, po prvi put se pojavila kolekcija jedna. Kolekcija je niz fotografija koja ima jednu zajedničku nit. Dakle, najmanje tri, pa može biti više, je kolekcija koja je dobila drugu nagradu. Treća nagrada, pomozite mi, još malo dole, to su ovi cross motori, sam dobro rekao. I u sportu je bitno i startati, ako dobro startaš imaš šansu da pobjediš. Ovdje je neizvjestan start za sve, ali izvjesna treća nagrada autoru fotografije, jer je donio atmosferu tog početka, tog kretanja. Imam kategorija fair play-a, kategorija etičnosti morala. Vrlo često slušam u svim mogućim ljudskim djelatnostima radu da ima svega i svačega, a i u sportu. Ali ako nešto definiramo kao moral i etičnost, onda mene to posebno radi, vjerujem u svi vas.